čujem. Priče su moja hrana. Kradljivac lišća. Kako divno godišnje doba. Izležavam se u gnjezdu, trbučić mi je prepun lješnjaka, a kroz grane sjaje sunčeve zrake i griju me. Oko mene listovi predivnih boja. Crveni, zlatni, narančasti. Crveni, zlatni, narančasti. Crveni, zlatni. Samo malo. Jedan je list nestao. Gdje je? Nije ovdje, a nije ni ondje. Ptico! Što je? Netko mi je ukrao list. Tvoj list? Da, moj list je nestao. I strašno sliči onome kod miša. Vjeverice, list nije tvoj. Hej, kako to možeš znati, ptico? Mišu, jesi li ukrao moj list? Nikako, to je moj brod. Vidiš li, vjeverice, u jesen je posve normalno da se pokoji list izgubi. U redu? U redu. Hvala ti, ptico. Vidimo se sutra. Ujutro. O ne. Loše vijesti, ptico. Što je sada? Ukrali su mi još lišća. Djetliću, oprosti, jesu li ovo moji listovi? Ne, ovo su moji listovi, vjeverice. Dugo sam ih skupljao. Nitko ne krade tvoje lišće, vjeverice. Isto se dogodilo i prošle godine. Zar se ne sjećaš? Možda. Vrati se u svoje gnjezdo i opusti se. Hoću. Hvala, ptico. Pokušaj se opustiti. Udahni, izdahni. Samo se opusti. Ujutro. Ovo je katastrofa. Ptico! Ptico! Ptico, gdje si? Ovdje sam, vjeverice. Čekaj malo. Jesi li ti možda kradljivac lišća? Ne, vjeverice. Ja nisam kradljivac lišća. Pokazat ću ti tko je to. Gdje je? Gdje su? Mora da ih je više. Želim im svašta reći. Pogledaj oko sebe. Kradljivac lišća je posvuda. On trese stabla i raznosi lišće i ljudima odnosi šešire s glava. Vidiš li kradljivca lišća, vjeverice? Jedini lopov je vjetar. I to se ponavlja svake jeseni, svake godine. Lišće žuti, a vjetar ga raznosi. U proljeće izrastu novi listovi. A ja sada idem doma. Ne dozivaj me više. Ok, to je samo vjetar. Lišće žuti, a vjetar ga raznosi. Pa naravno, nikakav lopov ne krade lišće. Baš sam smiješna. Noćas ću mirno spavati. Ujutro. Ptico! Ptico! Netko je ukrao travu. Ajme meni. Hvala ti što me slušaš.